Draga braća i sestre, osjećam negdje u svom srcu kako bih vam želio puno toga prenijeti i reći u ovoj dragoj, dapače svetoj prigodi. Ali Božja riječ koju smo namjestili i mene negdje zaustavlja, pa mi kaže nemoj govoriti o onome tvome, nego progovori Božju. Da je Bog biće puno, prepuno osjećaja za čovjeka. I on sluša Raheline suze. Kakve su to Raheline suze? Onaj Babilonac poželio za posjesti Izraelovu zemlju. I on odvodi u babilonsko sužanstvo malo pomalo i ostade pusta zemlja židovska, a u zemlji babilonskoj bezimeni narod postao sluga, ne zna se pravo ničega. Rahela plače za sinovima koji odoše u sužanstvo i utješiti se ne može. Ali Bog suosjećajan. Upravo tome hrabri da i ja danas večeras s prorokom ili bolje s Rahelom progovorim jednu ili drugu riječ o našim hrvatskim suzama i tugama. A puno ih je, teško ih je sve pobrojiti. Želio bih samo neke. Vi jako dobro osjećate, draga braćo i sestre, kako je Hrvatsku pritisnula zapravo ono što zovu ekonomska kriza. Pa je onda sve više među nama onih koji su siromašni, koji na svoj način gube dostojanstvo. Ali tuga je još veća kad se cijele obitelji osiromaša. A onda imate djecu i mlade kojima treba osigurati budućnost i po njoj našu hrvatsku budućnost. Kad tamo nama mladi, osobito oni koji su završili određene škole, odoše u inozemstvo. Osobito mladi iz Slavonije. Suze majki slavonskih na svoj način su se pridružile Rahelinim suzama jer odoše sinovi u inozemstvo, u tuđinu, a domovina ostade pusta. Koliko bih volio i želio s vama večeras moliti da nam političari i drugi koji vode brigu o nama na javnoj razini, da nam pomognu u Slavoniji da ne ostane sve pustija, ponajprije gospodarski. Jer je pustoš velika ostala iza nedavnog rata. Da, 20 godina, 25, ali to je nedavno. Nedavno nisu se izbrisali još tragovi ratnih nevolja, ni materijalno, ni u dušama, već se rađaju nove nevolje, novi tragovi koji pritišću naše slavonsko srce. Trebalo bi, nisam političar i nisam gospodarstvenik, ali usuđujem se reći, trebalo bi imati dovoljno mudrosti u Hrvatskoj, pa onda sa svih razina, osobito onih odgovornih na javnoj razini, učiniti sve da se našoj Slavoniji neki okvir gospodarski takav postavi da ona ima neke prednosti i da netko ima želje i volje onda ovdje i uložiti prije nego li drugdje u Hrvatskoj, da ovaj istok koji je prepatio, a Vukovar mu je veliki znak i veliki izazov, da ovaj istok hrvatski ne pati i dalje, i to možda najteže. Želimo moliti večeras upravo za takvu mudrost svih onih koji mogu nešto učiniti u Hrvatskoj. Postoje suze da kako Hrvatske i dalje. Osobito onih koji duboko osjećaju kako u Hrvatskoj sve više ima umrlih, a sve manje rođenih. Što je potrebno učiniti u ovoj našoj domovini? Pa da pobjedi život, a ne smrt. Vjerujem da svi dobro znadete kako bi trebalo potpomoći mlade obitelji, a i sve druge obitelji, osobito obitelji s brojnom djecom,
da oni koji služe životu u Hrvatskoj ne budu na zadnjem mjestu i zadnja briga, nego da oni budu prva i najvažnija briga svih nas, opet i onih koji vode javnu brigu za našu domovinu. Vjerujem da i dalje dobro osjećate kako među suze Hrvatske pripadaju i oni ili oni događaji koji su povezani s ubojstvom nedužne tek začete djece u krilu majke putem abortusa, koji je još uvijek u Hrvatskoj zakonski dopušten. I oni koji nam govore o hrvatskoj budućnosti trebali bi zaista ozbiljno to činiti. Pa onda ne zavaravati nas da je samo na gospodarskoj razini neka budućnost naša i napredak. Ako ne bude nas, ako ne bude živoga čovjeka ovdje na ovim prostorima, kome će gospodarstvo trebati i kome će služiti? Odnosno, ne može ni ono naprijed. I zaista je prva i najvažnija stvar o kojoj bismo morali svi na svim razinama razmišljati i iskreno djelovati kako životu dati da progovori i da bude snažan u Hrvatskoj, u našim obiteljima, u našim obiteljima i u našem društvu. Mogao bih i dalje nabrajati još naše hrvatske suze, vjerojatno bih onda zaglibio, jer ih je previše. Ali idemo dalje s prorokom. Prorok kad je Rahevine suze registrirao, rekao bih, u svom srcu i u svom govoru, onda ohrabruje svoj narod. Ima nade za tvoje potomstvo. Ima nade. Sinovi tvoji vratit će se u svoj kraj. Jer postoji Bog koji ima svoje naume i oni koji nisu prikovani i privezani samo za neke ljudske strategije, nego imaju oči i srce koji su usmjereni na Boga, koji ne šuti, koji djeluje i govori. I razumiju onda toga Boga i s Bogom računaju, s Bogom rade i grade, i taj naš Bog jest Bog koji briše suze i koji u nama i s nama stvara novo, kako nam tumači Sveti Ivan u današnjem drugom čitanju. Ta novost Božja je jedina prava šansa čovječanstva, jer mi osjećamo ovih dana kako se Europa, ali i cijeli svijet zapravo sapleo u neku situaciju iz koje ne zna kako će. Svi oni migranti, kako ih nazivamo, a zapravo prognanici, poniženi ljudi koji bježe od onih koji odrubljuju glave na istoku, pa bježe nekuda prema boljoj budućnosti i boljem svijetu. Oni nam prolaze ovdje gotovo ispod naših prozora, u našem susjedstvu, i svjedoče nam kako ljudske strategije, političke i druge, ako ostanu jedine one koje gospodare svijetom, mi ne znamo kamo ćemo stići, koja je budućnost ovog svijeta. E, kad bi svi znali, kao vi jednostavni mali ljudi ove naše Slavonije, ove naše Hrvatske, oči uprijeti na Boga i pokušati Boga razumjeti i njegove riječi ponijeti u svom srcu kao mjerodavne i smjerodavne. A osobito Božje one propise, Božje zakone ozbiljno prihvatiti i ozbiljno ih živjeti i ostvarivati. Koliko bi se svijet promijenio i koliko bi suza bilo manje među nama. Ja vjerujem da smo mi danas ovdje upravo zato da bismo Bogu posvetili još jednom pozornost u svom srcu i još jedan put rekli Bogu, govori nam, progovori nam. Jer si nam u Isusovoj majci posvjedočio i ovom našem svetištu u Pleternici koliko si Bog nježan, koliko računaš čovjekom, koliko želiš učiniti mu dobro. I dok prebiremo suze naše hrvatske i ovo zemaljske, može se dogoditi da nas uhvati zaista beznađe. Da mi ovdje u ovom našem svijetu i ovoj našoj domovini gubimo neke statuse. I obiteljske i bračne. I gospodarske i tko zna koje druge. Pa nam
ne ostaje ništa osim praznina. Ali upravo na ovakvim mjestima svetim susrećemo se s velikom činjenicom, onom o kojoj nam govori Sveto Evanđelje. Pod križem Isusovim stajala majka njegova i još dvije žene, odnosno tri žene i učenik koga je Isus ljubio. I tu smo mi dobili svoj status, ne koji su nam dali ili daju ljudi, politika ili gospodarstvo, nego smo dobili status koji nam daje Bog. Isus na križu umirući živi do kraja Božju ljubav za čovjeka. Polaže sebe do kraja, do usmrti. Nema snažnije, nema presudnije događaja kojega je nebo moglo učiniti za čovjeka. I zato vam u svim nevoljama, u svim suzama našim ljudskim, ostaje veliki izazov i još veći znak nade, baš to Isusovo djelo na križu, na kojem je Bog posvjedočio tko je njemu čovjek i tko je on čovjek. Bog i čovjek na križu Isusovu. Bića dva koja se u ljubavi onoj Božjoj, prepunoj, prevelikoj, najmoćnijoj, prepoznali kao bića koja jedno drugom pripadaju. Da, Isus povjerava majku učeniku, a učenika majci, i govori: sine, evo ti majke, majko, evo ti sina. Pokrenuo Isus na križu baš iz one snage Božje ljubavi koja pobjeđuje smrt. Pokrenuo neko novo rodbinstvo, neku novu povezanost, ne krvno naše rodbinstvo koje je počesto slabo, krvavo do sukova, nego pokrenuo Isus rodbinstvo Božje s nama, koje kad uđe u tebe i u mene, onda ti postaješ postavljen na Božje noge, u Božji svijet, postaješ biće iznutra zahvaćeno tom istom ljubavlju i unesen u onaj Božji naum onama ljudima. Ti više ne možeš biti izgubljen čovjek. To se dogodilo pod križem Isusovim, pod kojim je stajala Isusova majka, i ona vam stalno i u svojim svetištima služi baš tom Božjem statusu u nama. Pa kad mi u krštenju budemo uronjeni u to djelo Isusovo na križu i u njegovu pobjedu nad smrću, onda započinje u nama taj Božji status živjeti, i kad mi onda ranjeni ponovno novim zlom ulazimo u ispovjedaonicu i u ispovjedaonici bivamo zahvaćeni Božjim milosrđem koje nas iznutra oslobađa od onoga što je ranjenost našega statusa po Bogu, po Isu Kristu, pa nas čisti iznutra, izvlači iz propalosti našega svijeta. Pa onda kad u svetoj pričesti mi postanemo dionici baš na neki način opipljivo Isusove ljubavi na križu koja je pobjedila smrt, onda vam taj Božji status u koji smo ušli živi u nama, diše, osnažuje se, i mi vam nismo onda izgubljen svijet. Dok gledamo oko sebe tolike brojne suze, tolike ljudske neuspjehe, zaustavljamo se i na ovom hodočašću pred Božjim djelom u Isusu Kristu, i da bismo razumjeli i prepoznali služenjem Isusove majke, još jedan put, ko smo mi usred svih tih nemoći svijeta, lutanja i suza? Tko smo mi Bogu i tko je Bog nama? Bog u Isusu Kristu biće do kraja za nas. A mi njemu svaki puta obnavljamo vjernost i na ovakvim hodočašćima. Pa se onda susretne Bog vjeran čovjeku i čovjek vjeran Bogu, i to vam je najsnažniji događaj za vječnost. To vam je ovo naše i današnje hodočašće ovdje u Pleternici, gdje je Bog poželio po služenju Isusove majke svoju vjernost posvjedočiti našim suzama, našim neuspjesima, svojom ljubavlju, svojom žrtvom Isusovom na križu. A mi njemu opet po Marijinom primjeru
i po njezinu zagovoru svjedočimo večeras, gledaj ko smo ti mi u Hrvatskoj. Ne oni koji vjeruju bilo kome, nego koji vjeruju ljubavi koja pobjeđuje, koji vjeruju smislu koji se tako događa, vječnosti koja se tako rađa. Hvala ti Isusova majko što nas opet uzdižeš u toj veličini Božjeg djela ostvareno u Isusu Kristu, u njegovoj ljubavi na križu. Pa da mi uvijek iznova ne živimo od praznine, nego budemo ispunjeni iznutra tom istinom, zahvaćeni Božjim djelom, Isusovim djelom, i od njega živimo. Draga braćo i sestre, prolazeći na ulaznoj procesiji prema oltaru, osjetio sam koliko je snažno ovo zajedništvo koje se ostvaruje pod okriljem Isusove majke, Gospe od suza, o 60. obljetnici njezina štovanja ovdje u Pleternici. U vama osjetio sam, diše baš ta neka blizina Božja. Vi u vjeri otvoreni za Boga. Pa je neki naboj duhovni prisutan ovdje, u vama i po vama, i u vama snaga Božja. Ma to ti je ta najveća snaga Hrvatska, koliko li je to blagoslovljeno i dragocjeno. Vi ste kroz 8 dana upravo to vježbali. Da tako još jedan put oživite u sebi, da još jedan put se učvrsti u vama ta dimenzija Božjega, njegovoga djela u Isu Hristu. Zato vam treba zaista reći od srca hvala. Želio bih i volio da u sve naše hrvatske rane, i u naše siromaštvo, i u naše tuge, u naše nevolje svake vrste, unesete to svjetlo Božje, tu snagu Božju, njegove ljubavi. Pa da nijedna naša hrvatska situacija ne bude izgubljena, jer gdje god je Bog prisutan po vama, u bilo kojim situacijama, to ne mogu biti izgubljene situacije, jer Bog je u Isu Hristu posvjedočio da On pobjeđuje i smrt, a kamoli ne druge naše nevolje. Stoga budite odvažan, ponosan, hrabar hrvatski narod koji vjeruje Bogu, dostojan svojih očeva i majki, koji su upravo tako tim istim putem kroz 13 stoljeća naših bili Bogom snažni i s Bogom pobjednici. Pobjedit će ova Hrvatska, ali samo onoliko koliko bude Božja. Ne dopustite da to Božje smalače u nama, u vama, nego neka ono ostane, najdragocijenija baština s kojom se računa i od koje se živi. Isusova majko, Gospod suza, hvala ti za tvoje 60-godišnje služenje hrvatskom čovjeku ovdje u Pleternici. Bila si nam blizu i onda kad nam je komunizam htio pomračiti dušu i oteti Boga iz naših srdaca. Pa kad su započela ovdje hodočašća, rastjerivali su nas. Ali se tvoj narod odani znao probiti i kroz kuruze i ko zna kojim drugim putevima i sabrati se ovdje na ruševini crkve i svjedočiti kako se može srušiti materijalno puno toga, ali kako se pobjeđuje kad je duh jak, jer duh je taj koji pobjedu donosi. Isusova majko, pomozi nam u našim osobnim i obiteljskim životima biti pobjednicima u Isusu Kristu, pobjednicima u našoj domovini. To te molimo sa svim skrušenim svojim srcem i s velikim pouzdanjem u tvoju pomoć. Neka tako bude. Amen.